Mostar i Međugorje iduća tri dana bit će domaćini konferencije posvećene religijskom turizmu i hodočašću, na kojoj će sudjelovati više od 50 znanstvenika i gostiju iz 18 zemalja svijeta. Bio sam ovdje 2010. i vidim da se dogodile brojne promjene u posljednjih 13 godina. Po mom mišljenju, problem je što ljudi ne razumiju što je religijski turizam, a to je da približava ljude i da pridonosi izgradnji povjerenja, a ne da ih udaljava. Mislim da su prije 20 godina religijski turizam i hodočašće bili percipirani kao nešto isključivo religijskog karaktera. U posljednje vrijeme primjećuje se da postoji ekonomska i društvena vrijednost. U Turskoj, kad kažete Bosna i Hercegovina, posebno Mostar i Stari Most, to svima je poznato. Vrlo ste popularni. Došao sam jučer i jako sam impresioniran. Vaš potencijal za razvoj turizma je jako velik. Ovo je prvi put da se u Bosni i Hercegovini organizira znanstvena konferencija o religijskom turizmu i hodočašću na globalnoj razini s globalnim zanimanjem znanstvenika s nekih od najuglednijih sveučilišta. Oni će u subotu, 24. svi zajedno, kao naši gosti, u jednom danu obići Žitomisliće manastir, srpski pravoslavni, zatim Tekiju, Blagaju, grob Moše Danona, židovsko hodočašće u Krajišini kod Stoca, samostan Svetog Ante na Humcu kod Ljubuškog, Međugorje i još neka lokalna mjesta, da ne spominjem počitelji i tako dalje. U jednom danu to što oni mogu obići ovdje u Hercegovini za bilo koju drugu zemlju ili bilo koji drugi prostor im treba više dana ili tjedana. Blago koje imamo možemo ponuditi drugima na način drukčiji od dosadašnjeg. Ovakav oblik turizma ima najveću budućnost, smatraju sudionici današnje konferencije za medije.